U prostoriji su polahko gorjele 4 svijeće. Bila je gotovo potpuna tišina. I mogao se čuti njihov razgovor. Prva svijeća reče: "Ja sam mir. Ljudi me ne uspijevaju sačuvati. Mislim da ću se ugasiti." I odmah se ugasila. Druga svijeća je rekla: "Ja sam vjera. Nažalost, mnogi ljudi smatraju da nisam neophodna. Nema smisla da gorim i dalje." Tek što je to izgovorila, dunuo je lagani povjetarac. I ugasio je. Treća svijeća je žalosno progovorila: "Ja sam ljubav. Nemam više snage. Ljudi me često zaboravljaju i stavljaju po strani. Čak zaboravljaju ono najvažnije. Da vole one i sebi najbliži." I istog momenta se ugasila. Nedugo zatim u sobu je ušlo dijete i sa suzama u očima reče: "Šta je ovo? Trebalo je da gorite do kraja." I rekavši to, počelo je plakati. Tada se oglasila četvrta svijeća. "Ne boj se. Sve dok god ja gorim, moći ćemo da upalimo ostale svijeće. Ja sam nada." Sa sjajem u očima, dijete je uzelo svijeću nade i zapalilo ostale svijeće.